su bili sjajni, glazba isto tako, a ono što je najvažnije, sjajna je bila publika i donatori, pokrovitelji, organizatori koji su evo pokazali dobrotu i razumijevanje za ljude koji trebaju našu pomoć. Koliko u ova teška vremena, iako svi živimo pod stresom i teško, hrvatski narod i dalje ima senzibilitet prema onima kojima je još teže? Solidarnost je jedna od karakteristika našeg naroda i ovo nije jedina prilika u kojoj se ta solidarnost pokazuje. Znamo da se vrlo često organiziraju dobrotvorne priredbe, da sudjeluju u akcijama vrlo široko koncipiranima, ljudi koji sami imaju i male plaće i male mirovine, koji sami teško žive, ali znaju da ima onih kojima je još teže i žele im pomoći, to je ljepota i bogatstvo našeg društva. Usprkos svim ovim natpisima da se nema, da je teško, grad Split kao uvijek pruža ruku onima kojima je najpotrebnije. Pa ja mislim da je naš grad zapravo doista poseban, ne zato što smo mi na čelu tog grada, nego zato što mu je to jedan pridjev koji već nosi stoljećima. Mi smo kad je najteže možda jednu zadnju mrvicu srca dali drugome. Ja mislim da je večeras sa našim predsjednikom praktično Split pokazao da je u ovim teškim recesijskim vremenima ima srca i da ovi kojima je najteže, koji nemaju svoj dom, da se mogu barem u ovom predstojećem dijelu prosinca osjećati kao da su dio te naše velike splitske familije, naše splitske obitelji. Znamo za našeg predsjednika da uživa u klasičnoj glazbi. Kakvi vi stojite sa klasičnom glazbom? Ja sam oduševljen kad vidim, a naročito sam oduševljen kad vidim da su to izvođači iz Splitske akademske glazbene zajednice i ponosan sam na njih i na sve ono što su oni izveli. Maestro, jeste zadovoljni koncertom? Sve prošlo kako treba? Jesam, sve prošlo kako treba, pomogli smo Udruzi Most, lijepo smo svirali, predsjednik je došao, unatoč nevremenu, jesam prezadovoljan sam. Ovo večeras je još jedanput dokaz da je naš grad grad kulture, grad glazbe, pa koliko vas ovo ima? Naš grad je uvijek bio grad kulture i uvijek će ostati grad kulture, samo evo imali smo sreće da se danas pokažemo. Eto. Puno truda urodilo je plodom, dupkom puno kazalište i sve za vašu udrugu. Bar smo zadovoljni, malo nas je u početku bilo strah zbog vremena, zbog hladnoće, ali evo, Splićani su po ko zna koji put pokazali srce, ne samo za udrugu Most, nego općenito i hvala svima koji su sudjelovali, hvala donatorima, hvala predsjedniku, hvala organizatorima, ovo je stvarno bila velika čast za nas. Poznajmo još jednom naše gledatelje, gdje idu donacije, gdje ide novac? Isključivo sam novac je namijenjen za adaptaciju ili mi se nadamo opremanje novog prihvatilišta za beskućnike. Znaćemo informacije u narednih nekoliko dana da li smo dobili taj novi prostor i sam novac će biti namijenjen odnosno opremanju novog prihvatilišta. Nadamo se da će ga biti dovoljno. Ovo je neki početak, mi ćemo vjerojatno morati još nekakve akcije, tako jer želimo to novo prihvatilište urediti da naši korisnici dostojno borave u njemu. Biće akcija, svaka kuna će dobro doći, ali nije u novcu sve. Prognostičari kažu da nas očekuje hladna zima, možda ne bi bilo loše da radovi šta prije počnu. Ako slučajno ne uspijemo do tada, mi ćemo skrbiti u ovom starom prostoru za sve ljude kako smo i tijekom lanjskih hladnoća. Niko neće ostati na ulici, pa makar mi imali 30 korisnika u onom malom prostoru, a kad uđemo u novi, onda ćemo tek moći napraviti pravu stvar.